Ljudi, danas ću vam pokazati jedan izvrstan trik. Pa, sad ćete ga vidjeti. I sada mamuna pita gdje je utjeha, gdje je mladost nastala. Da promiješamo karte. Banja Luka! Ljudi, idemo. Idu dani, ja ih pratim, ponekad do tebe svratim dušo, tražim zaborav. Molim sate da se vrate, tragovima njenim hodam tiho, Kaž, hoću ovu petica, ovo je petika čakara. i jutro što će doći, Dobro. nakon ove noći, Ovo je sedmica pik. i 200 godina, Sredja. Ovo je petica tre. kako je otišla, I koje su ono bile karte? još je njenog Petica. otrova, Kara. još je to ta prejaka, A sedmica ljubim, pik. da ne poludim. I petica tre. Sve zaboravim, To bi bilo sve za danas. Subscribe-ovajte i lajkajte ovaj video. Bo!